Konačno stiže spas za BH Airlines. Vlada federacije pregovara sa jednom njemačkom aviokompanijom koja je izrazila želju preuzeti BH Airlines te sanirati određene gubitke. Dio sredstava vlada je osigurala iz proračuna kako bi se radnicima nadomjestile neisplaćene plaće te uplatili doprinosi. Vlada je najavila i usvajanje energetske strategije za federaciju. BH Airlines bilježi gubitak od preko 40 milijuna maraka, dok je vrijednost kapitala oko 18 milijuna. Vlada spas vidi u njemačkoj aviokompaniji koja će preuzeti BH Airlines. Mi tražimo rješenje za BH Airlines. Na jednom smo dobrom putu. Pregovaramo sa jednom njemačkom kompanijom koja je itekako izrazila volju i želju da preuzme BH Airlines. Znači da i sanira gubitke određenih djelatnike. Prefiks BH će ostati u nazivu nove firme, ističe ministar Lasić. Određeni broj djelatnika BH Airlinesa već je usmjeren ka Međunarodnom aerodromu Sarajevo, gdje je iskazana potreba za zapošljavanjem. Kako bi se radnicima nadomjestile plaće te uplatili doprinosi, dio sredstava bit će osiguran iz proračuna. Djelatnici već 5-6 mjesečnih primanja nisu primili, da vam ne kažem koliko i nisu plaćeni doprinosi. Pa tražimo način u zakonskim okvirima da im otvorimo i posebni namjenski račun, jer su sredstva za njih osigurana i nalaze se u proračunu. Federacija još uvijek čeka na usvajanje energetske strategije. Ministar Zukić ističe da bi trebala biti usvojena vrlo brzo kako bi se nakon toga usvojila i državna strategija. To bi omogućilo pristup europskim fondovima u toj oblasti. Postoje svi elementi da se u vrlo kratkom roku napravi strategija i planirane u narednih 7 do 15 dana, da to bude posebna tema sjednice vlade kada će i federacija faktički usvojiti tu energetsku strategiju i stvoriti se pretpostavke da se radi državna strategija. Na idućoj sjednici vlade naći će se i rebalans proračuna. Rezovi su neophodni gdje god se mogu napraviti, ističe ministar Lasić. Bitno je završiti ovu godinu i da mi na neki način kao vlada pokažemo svoj rukopis kroz taj novi proračun, jer ovaj proračun koji smo mi sad i koji radimo po njemu je u stvari, ajmo reći, nametnuti proračun silom prilika. Vlada je donijela i odluku o raspoređivanju 460 tisuća maraka za unapređenje poduzetničkih zona u federaciji koje će biti usmjerene ka lokalnim zajednicama u 12 općina. Projekti bi se trebali realizirati do kraja godine. Radi se o projektima stvaranja poduzetničkih zona gdje treba da useli veliki broj malih i srednjih preduzeća koje automatski znači i neko novo dodatno zapošljavanje. Na sjednici su imenovani privremeni članovi nadzornih odbora kao i uprava, odnosno vršitelji dužnosti generalnih i izvršnih direktora u nekoliko javnih kompanija. Na mjesto izvršnog direktora HT-a Mostar imenovan je Goran Kraljević. Do kadrovskih promjena došlo je i u javnom poduzeću Hrvatske pošte. Imenovani su i privremeni članovi nadzornog odbora BH Telekoma.